U jednom danu došlo je do tehničkog kvara na uređaju za mjerenje ozona te prekida u prijenosu podataka na mrežnu stranicu državne mreže za praćenje kvalitete zraka. Uslijed navedenog kvara uređaj pokazivao abnormalno visoke koncentracije ozona, potvrdili su iz ministarstva. Dobili smo jučer odgovor ministra, pomoćnika ministra, profesora Hefera, u kojem odgovoru decidirano kaže da do kvara uređaja stvarno je došao 9.8. kada su mjerene ogromne koncentracije, uvjetno rečeno, negdje i oko 750 mikrograma po kubnom metru, što potpuno nelogične koncentracije, i normalno uređaj je odmah isključen. I iza toga slijedio popravak. Da je uređaj ponovno u funkciji potvrđuju očitovanja koja govore kako je koncentracija ozona ponovno visoka. Opet je osmosatna koncentracija ozona je iznad 120 mikrograma. Po našoj evidenciji to je negdje 15. put ove godine kako je ozon, osmosatni prosjek koncentracije ozona iznad 120 mikrograma. Prošle godine smo imali puno veći broj, negdje 40, ali moramo isto reći da nekoliko puta mjerni uređaj za ozon, pa i kompletna mjerna postaja, bili su izvan funkcije. Sve će biti lakše kada stigne novi pomoćni mjerni uređaj kojeg čekamo jako dugo, no čini se kako je čekanju došao kraj. Radi se na umjeravanju uređaja, mjerni uređaja, i posle toga slijedi priprema za preseljenje. Mi, bar u građanskoj inicijativi, nadamo se da to će biti do kraja ovog mjeseca, kolovoza. Mjerna postaja će biti smještena u blizini stadiona kraj Save, no prava je šteta što se čini kako onaj dio pokretljivosti, barem u početku, neće biti iskorišten. Bilo kako bilo, uskoro ćemo imati još bolje podatke.